Ovo su tri najvažnije kripto investicije u 2023. godini, ali to je samo moje mišljenje i time se bavimo u ovom videu. Sve što ćete vidjeti nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu, to je samo moje osobno mišljenje i vi uvijek napravite vaše vlastito istraživanje prije donošenja bilo kakvih odluka, vaših odluka gdje ćete uložiti vaš novac. Ako vas zanimaju kriptovalute i kriptoteme, vi ste na pravom mjestu, vi ste na kanalu Kriptoteme i od srca vas pozivam, ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal i ako želite još više ovakvih videa, još više kripto sadržaja, od srca vas pozivam, podržite youtube algoritam, puno će mi pomoći u razvoju kanala, tako da dolje ispod ovog videa kliknete jedan jedini like. Moja iskrena zahvala svima vam od srca koji ćete podržati, koji ćete ga stisnuti, a sada se bacamo na bitno ono zbog čega ste ovdje. Koje su to najvažnije investicije u kriptu u 2023. godini? Ja sam fokus stavio na broj 1. Broj 1 neka bude nešto što nije nikakav coin, nešto što nije nikakav token. Broj 1 po meni. Najvažnija stvar na koju svi trebamo obratiti pozornost u godini koja je ispred nas, bez obzira da li smo u kriptu mjesec dana, pet godina, deset godina ili je ovo tek prvi, prvi dan nekome, prva doticajna točka sa kriptom. Broj jedan za svakoga edukacija edukacija je broj jedan svatko sebi treba dati nešto vremena da prati trendove da prati događaje da prati što se događa da se educira da uči nove stvari da se razvija da stavi fokus na sve što je novo da bude spreman na ovaj svijet koji dolazi i edukacija je nešto što će biti ključ za mnoge ne samo da zarade novac nego da spase svoj novac i da ga ne izgube da ga ne izgube od inflacije da ga ne izgube u kripto da ga ne izgube ulaganjima u loše projekte, da ga ne izgube zato jer nisu naučili prepoznati loš projekt, ušli su negdje FOMO, fearing of missing out, u strahu da su nešto propustili, stavili su novac, izgubili su novac i tako dalje. Kako to eliminirati? Vrlo jednostavno sa edukacijom. I zato je fokus broj 1 na edukaciji. A ako se slažete sa brojem 1, prije što krenemo dalje, stavite jedan like, a mi idemo na broj 2. Broj 2. Broj 2 je sigurnost i zato na broj 2 jednostavno nije financijski savjet, nije kripto savjet, nije nikakva preporuka, to je moje osobno mišljenje. Broj 2 najvažnija investicija u 2023. godini za svakoga bi trebala biti kupovina kripto novčanika. Obavezno. Mnoge mjenjašnice su propale. Čuvati novac na mjenjašnicama je riskantno. To vam je kao da ste otišli u neku mjenjačnicu u kvartu, kupili ste 100 dolara i kad vam ona teta da vaš novac, vi kažete, ne, ne, ja ću ih samo ovdje razmijeniti, neka stoje kod vas. Zašto nakon što razmijenite novac u mjenjašnici, pokupite novac sa sobom? Ista stvari sa kripto mjenjačnicama Kripto služe da bi se na njima novac zamijenio za kripto i da onda taj kripto povučete na vaš osobni novčanik. Na kriptomjenjačnicama se drži one kriptovalute s kojima tradate, kad malo kupujete, prodajete, igrate se, nešto ste kupili pa im pa postavite uh, buy order, sell order kad cijena padne da kupite ili kad cijena skoči da prodate i tako dalje. Sve ono što planirate držati u kriptovalutama na godinu, dvije, tri, pet nema potrebe da stoji na mjenjašnicama. Vidjeli ste što se dogodilo sa FTX mjenjašnicom i mnogim drugima. Bolje neka to stoji kod vas u vašem novčaniku na sigurnom. Najsigurniji novčanik trenutno na svijetu koji postoji i nema ništa sigurnije je Ledger. Ima još razno raznih drugih opcija. Vi razmislite što je najbolje za vas. Tako da, ako se slažete nakon investicije broj 1 investicije u edukaciju da je investicija broj 2 jedna od najvažnijih investiranje u ledger u novčanik u kupovinu kripto novčanika stavite like a mi idemo na broj 3. Broj 3 po meni u godini koja je ispred nas, u godini u kojoj mnogi očekuju još dodatne krize, tržište je nestabilno. Svašta se događa, imamo rat u Ukrajini, imamo nekoliko ratova po cijelom svijetu, imamo razno razne krize, razno razni sektori su ugroženi i tako dalje. Imamo preko 20 i nešto tisuća kripto projekata. Mnogi od vas su čuli možda za Bitcoin, Ethereum, Cardano i tako nešto. Mnogi su čuli za te neke projekte, Litecoin, nemam pojma. Međutim, preko 20 tisuća projekata je oko nas. Kad krene bull run, krenut će vjerojatno, ne znamo kad, ali će krenut. Mnoge kriptovalute će ići gore, ići jako i sada svi misle da će cijelo kripto tržište ići jako, da će svih 20.000 kriptovaluta ići gore, da će svi eksplodirati, svi postati milijunaši, milijarderi preko noći. Neće to ići baš tako. I zato, bliži se halving. Bliži se 2024. godina, bliži se puno toga vezano za kriptovalute što je lijepo, što je pozitivno. Adaptacija u cijelom svijetu se razvija, Bitcoin bankomati se svakodnevno ugrađuju po cijelom svijetu. Mnoge banke se odlučuju uh, podržati Bitcoin i kriptovalute. Puno je toga, puno je negativnih stvari, puno je pozitivnih, svega se događa, stvar se događa. I po meni treća najvažnija stvar je jednostavno ulagati novac u Bitcoin ne altove, ne ovo, ne ono, ne u širinu. Ako želite sigurnost za sebe, budućnost, osiguranu, za svoju obitelj, za svoju djecu, za kruh na stolu sutra, preko sutra i za pet godina, moje osobno mišljenje je da postoji samo jedna kriptovaluta, samo jedan kralj, samo jedan koji to sve ljudima može u budućnosti osloboditi i garantirati jednu slobodu. I to je Bitcoin, to je broj 3. Ako se slažete, stavite like. Ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, pogledajte još videa, a ja ću se i u godini koja je ispred nas truditi da svakodnevno donosim nove materijale, novi sadržaj, nova videa, da vas informiram o svemu što mogu pronaći u ovom kripto džumbusu i do tada vas iskreno i od srca pozdravljam.